Egzorcisti su upozorili vjernike da izbjegavaju određena ponašanja ili stvari kako bi se zaštitili od demonskih utjecaja i duhovnih opasnosti. Jedan od poznatih egzorcista koji je često iznosio upravo takvo upozorenje je bio otac Gabriele Amorth. Evo nekoliko njegovih primjera upozorenja. Upozorio vjernike da izbjegavaju okultne prakse, bilo kakvu aktivnost povezanu s okultizmom, gatanje, spiritizam, tarot karte, astrologiju, prizivanje duhova. Prema njegovom iskustvu ovakve prakse otvaraju vrata demonskom djelovanju, pa čak i ako to radite samo iz zabave ili znatiželje. On je upozoravao i na opasnost od određenih predmeta. Upozoravao je na posjedovanje ili korištenje predmeta koji je bio dio okultnih rituala, poput amuleta, talismana ili prokletih stvari. Rekao da takve predmete trebate maknuti i ukloniti iz svoje kuće. Upozoravao je na izbjegavanje grijeha i nemorala. Naglašavao je da uporno življenje u teškom grijehu, na primjer u mržnji, može proizvesti prokletstvo i to slabi duhovnu zaštitu osobe i čini je ranjivom na demonske napade. Pozivao na redovitu ispovijed i molitvu kao zaštitu. Upozoravao je na neke elemente popularne kulture poput određenih filmova, glazbe ili knjiga koje promiču satanizam i glorificiraju zlo. Izrazio je zabrinutost zbog serijala o Harry Potteru, tvrdeći da može navesti djecu na zanimanje za magiju i okultnu. Upozorio je na izbjegavanje lažnih duhovnih vođa. Upozoravao vjernike da izbjegavaju svijete ljude ili duhovne guruje, koji tvrde da imaju nadnaravne moći, a zapravo mogu biti pod utjecajem zla. Upozoravao na indijskog duhovnog vođu Sai Baba, koji je nazvao sinom Sotone zbog obmanjujućih praksi. Drugi poznati egzorcist Chadri Perger upozoravao je da bi vjernici trebali izbjegavati jogu i isječnjačku meditaciju. Prema njegovom mišljenju neke tehnike koje nisu ukorijenjene u kršćanskoj duhovnosti mogu nesvjesno pozvati demonske utjecaje. Upozorio je da treba izbjegavati pretjeranu znatiželju o demonima, jer to može privući njihovu pažnju. Međunarodno udruženje egzorcista je 2025. izdalo upozorenje kojim je navelo 9 praksi koje vjernici i svećenici trebaju izbjegavati, uključujući suradnju s vidovnjacima, korištenjem praznovjernih metoda i zanemarivanje medicinske ili psihološke struke pri procjeni opsjednuća. Treba izbjegavati ponašanje i stvari koje mogu ugroziti duhovnu sigurnost, uz naglasak na molitvu, sakramente i zdrav kršćanski život kao najbolju zaštitu. Ako vam se svidio ovaj video, podijelite ga, lajkajte. Podijelite ga s nekim koga bi ovakav sadržaj mogao zanimati. Božji blagoslov.